I dobro, slušam iz danas je specijal za 6 suba. Znači, jučer 600 suba dočekali na live-u, a 617. Znači, tip ovog videa jeste jednom drugom postavljamo pitanja oko nas, ko ne odgovori točno ideš log foot. Znači, prvo pitanje je za tebe, Lana. Ok, može. Jesu li u prvom razredu ikada debelo četvore? Jesi. Nisam. Išao si samo prvi raz, samo se ti ne sjećaš, nikad nisam nadalje. Samo život. Samo život. A još čekaj. Ikad slagao mamu i tatu za ocjenu. Ti? Da. Jesi. Nisam. Jes, sigurno jes. Nisam. Samo Evo, ja tebe nisam puno. Ja ovo nikad nisam radila. Pitanje za tebe? Koje dvije životinje ja najviše volim? Pande? Da. I pse. To su moje 3 najdraža sporta. Judo? Da? Nogomet i košarka. Ne, tenis. Da, i uvijek to niš. Lažeš, nije tenis, košarka je. Tenis. Onda ti je iz četvrti, lažeš. Želiš samo da dobijem... Abrakadabraka, auuu! Udarujem ovdje. Samo život, što više, ništa manje. Ovo će biti tamo ne, Kad imam bol. gledaj. To će biti tamo Još stavi. Ljudi, to je bilo to za ovaj video, napravili smo haos i nećemo više. Vidimo se, hvala vam na 6 suba i vidimo se sljedećem. Pozdrav!